Dobro došli na kanalu. Evo, još jednom pozdrav. Jutro sve već treći video. Pa moram snimim sve što je zanimljivo snije. Evo vidite, to je veliki njemački ovčar. Predobar. Malo sam ga snimio i žena tamo došla, malo ga pustila. Vlasnica, pitam smije snimko, jer smiješ. Evo, ovo omiljeno mjesto, priroda. Veliki pas, pušten, zašto je predobar. U ovom gradu gdje budem, naravno ima pasa, ljudi vode ko u svakom gradu, bilo koje državi. Ali što su vam u ovom mjestu dobri psi, to ne mogu pisati. Bilo veliki, mali, bilo koje pasmine. Predobri svi psi. I tako, eto. Toliko. Ako vam se sviđa video, lajkajte, komentirajte i pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.